Danas vam predstavljamo hrvatski dizajn butik Hotel President koji se nalazi u blizini samog centra Zagreba. Meni kao dizajneru posebno je zanimljiv zato što predstavlja autorski projekt hrvatskog dizajna koji su izradili isključivo domaći majstori i zanatlije. Sve u hotelu je ručni rad, izrađeno prema nacrtima vlasnika i arhitekte Zorana Vižentina. Prije samog ulaska u hotel, mnogi će zastati zadivljeni izgledom ulaznih vrata. Visoka 3 metra i izrađena poput skulpture od zaobljene tikovine, ova vrata uistinu su dojmljiva. A odmah po ulasku u zgradu koja je zaštićeni spomenik kulture, dobrodošlicu gostima žele umjetnička djela i antikni namještaj. Na prostoru recepcije svoj novi život pronašla je 500 godina stara drvena škrinja s otoka Visa, koja je upisana u hrvatsku spomeničku baštinu. Pogled izvana prema unutrašnjosti hotela djelomično je zakriven elegantnim starim paravanom. A poznavatelji umjetnosti ovdje će zamijetiti djela skulptorice Olge Jančić te kipara i slikara Josipa Diminića. Prostor se proteže na 3 etaže. Stakleni zid ovog lounge bara koji se proteže podno recepcije pruža prekrasan pogled na krošnje okolnih stabala. Pri uređenju ovog hotela kombinirani su tikovina i željezo što čini zanimljivu kombinaciju toplog i hladnog. Lounge bar hotela također je oplemenjen dijelom slikara Predraga Neškovića te skulpturom modernog talijanskog kipara Emilija Vedove. Romantičan hotelski restoran, smješten etažu niže, okružen je staklenim zidovima koji se mogu ukloniti. Tako za toplog vremena gosti mogu uživati u jutarnjem pjevu ptica uz kavu ili u večernjem ljetnom povjetarcu. Nasuprot moderno dizajniranom prostoru i namještaju restorana nalazi se stari drveni sekreter koji se također može pohvaliti svojom bogatom prošlošću. Sve sobe imaju puno dnevnog svjetla zahvaljujući staklenim stjenama koji gledaju na park, terasama i staklenim zidovima koji su prisutni u cijelom hotelu, elegantno je spojen unutarnji i vanjski prostor. Kombiniranjem suvremenog i antiknog namještaja postignuto je skladno jedinstvo prošlosti i sadašnjosti. Svaka soba hotela za nijansu je drugačije dizajnirana i oblikovana. Gosti ovog luksuzno uređenog lifestyle hotela mogu odabrati žele li biti dijelom gradske vreve ili ostati anonimni, opuštajući se u ugodnoj privatnosti sobe. Od 2009. godine kada je otvoren, osvojio je brojne nagrade za kvalitetu usluge. To mnogo govori o zadovoljstvu pretežno inozemnih gostiju koji u njemu odsjedaju.